kada za 12 sati padne između 45 i 50 cm snijega, onda to se ima obrice elementarne nepogode. Ali usprkos toga mi nismo pokušavali elementarnu nepogodu, ali se radilo, ovi ljudi ovdje koji sjede za stolom su radili kao da je elementarna proglašena. Ali nismo cijeli paniku, jer nije za to bilo razloga, ali su ljudi odradili svoj dio posla. Prvo da se zahvalim sugrađanima poštovanju, na strpljenju. Pa ja bih se sudio reći i na razumijevanju, pa i samo disciplini. Nisu išli bez potrebe u grad, našto ono najkritičnije vrijeme. I zamolim ih još danas za strpljenje da ovi dečki ovdje koji odgovaraju u područnicama Zagrebačkog Holdinga za svoj posao i da to sve bude u redu, da odradimo danas do sutra ono što treba odraditi. Drugo, zahvala moja posebna svima koji su to odrađivali, a posebno zahvala, i to će biti u priopćenju i posle na vama medijima, svim djelatnicima zimske službe Zagrebačkih cesta, na čelu sa Alenom Gospočićem kao direktor. Ali prije svega djelatnici, kojima smo sinoć bili u 9 sati u stožeru. Oni su radili 24 sata. Trebalo je 2500 km Zagrebačkih cesta obići i posuti 2500 tona soli. To je krvavi posao. To ne može znati ko nije radio, onda to su samo relacije da znate. Imamo još 10.000 tona na skladištu, 1500 će doći sutra ili prekosutra još rezerve, jer mi moramo u skladu sa onom štitinom on je rekao, kaže, radimo kao da će 100 godina biti mir, a pripremamo se kao da će sutra rat. Tako da mi radimo kao da neće biti snijega, ali mora skladište na Žitnjaku biti puno, kao da će sutra snijeg, a najave su za utorak. Drugo, danas smo zaključili ovdje da danas sa javnih trgova, pa našto tamo gdje je advent, ulazi u škole, vrtiće, kulturne institucije, javne institucije, snijeg treba pojesti do ujutru. Pojesti jednostavno. Tehnička služba ovdje i ljudi unutar poglavarstva će dobiti 50 lopata i ja ću im pomoći. Zajedno sa našom malom komunalnom službom, odnosno malo, kako se to zove, mala zimska služba. Stroj može napraviti, ali ono što ne može stroj, moraju ruke. Znači, sve ćemo do sutra staviti u funkciju. Da se u svaki vrtić, u svaku školu, u svaku bolnicu, to već se može. U svaku kulturnu instituciju, u svaku javnu instituciju može doći. A oni kod djelatnici javne uprave, konkretno grada Zagreba, na svim ovdje parkiralištima će bome na večer lopatati ono što stroj ne može napraviti, da bi sutra mogli svog limenog ljubimca parkirati. Pomažemo najprije sebi, a onda ljudima u Zagreb parkingu, ovdje direktor mišlja. To treba napraviti zajedno. I na koncu, samo jednu rečenicu. Obišao sam sve evropske metropole. Od Skandinavije gdje se snijeg 3 mjeseca ne čisti. Oni žive takvim uvjetima, oni su navikli. Oni 3 mjeseca ne čiste snijeg. Oni hodaju po zameđenim cestama. Ali to je standard koji su oni navikli. Jer gore je takav minus i takav snijeg da oni od zime do proljeća su navikli na snijegu živjeti. Ali ovdje mi ne. Mi smo ljude navikli na visoki standard čistoće. Nije slučajno da smo drugi grad po čistoći u Evropi. Nego na visoki standardi kada je u pitanju vrijeme za koje treba očistiti Zagrebačke ulice. I taj standard moramo zadržati. I hvala i vama na razumijevanju i sugrađanima, ali niko neće to napraviti nego ovi ovdje ljudi i djelatnici. I zato im se od srca zahvaljujem. Postigli smo sami, digli letvicu ko Blanka Vlašić na 208, odnosno 209. I to moramo braniti. Teže je braniti nego osvojiti. I zato još jednom moja zahvala svim direktorima područnica Zagrebačkog Holdinga, posebno zimskoj službi Zagrebačkih cesta i zahvala na strpljenju i razumijevanju naših sugrađana. Toliko sam ja imao, kolega Čović je već par riječi.